Dobro, gospodine Karamarko, činjenica je da novca nema. Činjenica je da je hrvatski proračun pod paskom Brisela i da je prekomjernom deficitu. Činjenica je da ministar financija mora doći do sredstava, do novca, bilo kroz kredite, bilo kroz uzimanje dobiti javnih poduzeća, jer moraju se isplatiti plaće, moraju se isplatiti mirovine, država mora plaćati svoje račune. Kako bi vi punili proračun? I uz to bih odmah dodao i pitanje europskih fondova. Kako je moguće da je državna administracija i uopće hrvatska politika nesposobna u povlačenju, privlačenju sredstava iz europskih fondova i u pripremi projekata za najprije predpristupne fondove, a onda sad i u očekivanju pravih strukturnih fondovskih sredstava. Kako je moguće? Da jednostavno nismo sposobni, ne mi, ja ne mislim tu prvenstveno na sebe, pa trenutačno ni na vas, ali možda sutra. Pa da, mislim, da, pa dobro, u pitanju su besplatna, bespovratna sredstva, samo treba dati kreativnim, kvalitetnim ljudima da pripreme projekte. Pa gledajte, od 1.6. ove godine, 1.7. do 31. prosinca ove godine, prošle godine, pardon, Hrvatska je uplatila 1,6 milijardi kuna, dakle, svojih obveza prema europskom proračunu. Da. Imala je pravo na povrat sredstava u iznosu 3,5 milijarde. Dakle, više nego duplo. Nije pripremljen niti jedan projekt. Zašto? Kako je to moguće? Pa evo, to trebate pitati gospodina Milanovića koji dvije godine... Pa ja to pitam svakoga, tko god dođe. Vlade. Kako je moguće? Gledajte, pa mi smo pripremali, naša vlada je pripremala projekte. Ali isto nedovoljno uspješno. Kako? Isto nedovoljno uspješno. Ne bih baš se složio. Iskorištenost je bila... Među slabim rezultatima od ostalih zemalja članica koje su ušle u zadnjih nekoliko godina. Tek smo počeli. Da. Gledajte, oni su bili u zamahu, obećali. Kad se usporedimo s Poljskom koja je fantastično iskoristila. Poljska je uzela preko 120 Irska. Milijardi, jel? Tako da kažem, od EU fondova. Mi smo, nažalost, tu u razini Rumunjske, Bugarske, Mađarske. Ne, sad još gore, jer mi smo jedini koji smo zapravo uplatili više nego što smo uzeli. Dakle, mi sad financiramo Europsku uniju, mi ovako bogati, potentni gospodarski. Ovo je zaista pitanje za Milanovića, znate. Oni traljaju već, zapravo ne rade uopće to. Oni se dvije godine, dragi gospodine, bave kadroviranjem. Ničim drugim, razumijete? I rekao bih ono što je najgore, pokušajem jednog svjetonazorske... korekcije hrvatskog, rekao bih, nacionalnog bića. Dakle, oni nas definitivno svojom retorikom, svojim sklonostima političkim, ideološkim vraćaju u socijalizam. I to čini mi se njihov glavni zadatak. Mi pričamo o ćirilici, pričamo o gej populaciji, pričamo o definiciji braka, pričamo o zdravstvenom odgoju, ne pričamo o gospodarstvu. I te teme cijelo vrijeme oni nameću i nas uvlače, rekao bih, u te borbe, jer moramo reagirati zbog našeg članstva. Naše članstvo je vrlo, vrlo osjetljivo na neke, rekao bih, činjenice iz povijesti, pitanje Domovinskog rata. Pa ne može se danas relativizirati Domovinski rat. Ne može predsjednik Josipović imati savjetnika koji relativizira velikosrpsku agresiju na Hrvatsku. Prema tome, ima čitav niz tih problema. Ne može Milanović revidirati povijest i reći da, evo, taj rat je bio zbog toga što smo dokidali prava jednoj nacionalnoj manjini. Ili ono što u Vukovaru ćirilicu nameću nezakonito. Da, činjenica je, nažalost, da je cijela 2013. godina potrošena... Ma bit će vam i ova, zato nemaju odgovor. ...na ideološkim temama i na području ideologije, a ne na rješavanju krucijalnih gospodarskih problema. Bit će vam i ova, vjerujte mi. Iz jednostavnog razloga, oni više ne mogu ništa. Oni su digli ruke od gospodarstva. Više nema te investicije, niti ih je bilo kad su došli. Iz jednostavnog razloga, jer ova neprincipijelna, ajmo reći, nepoštena porezna politika ljude naprosto odvraća od ulaganja. Kakvu bi vi vodili poreznu politiku? Porezna politika može biti ili stimulativna ili destimulativna. Što znači stimulativna? Stimulativna ona koja će, rekao bih, davati vjetar u leđa poduzetniku. Ona koju ćemo osloboditi prostor, koja neće biti presija. Ona koja neće zatvarati firme ako niste platili 1000 kuna itd. Ove, rekao bih, velike mega firme nisu obuhvaćene, čini mi se, tim principom kao što su mali i srednji poduzetnici.
Mi baziramo i računamo i vjerujemo da ulaganje u malog i srednjeg poduzetnika može donijeti i brze rezultate, a i to je, rekao bih, budućnost hrvatskog gospodarstva i hrvatskog društva, jačati srednji sloj. Jel? Prema tome, to je to. To je ono što oni, dakle, definitivno urušavaju. Jel? Prema tome, evo, pitanje porezne politike, osnovna stvar. Ona je vrlo loša, ona je agresivna. Govorite da bi smenjili poreze, ali tada bi imali problem s proračunom i s plaćanjem računa, o čemu smo malo prije govorili. Da, jedno što vrijeme onda? Sigurno krediti, gledate... Krediti, nova zaduženja? Da, ali vidite, to je jedan zatvoreni krug. Ako ne, ali sad smo prezaduženi. Ali gledajte, gledajte, ako ne smanjimo poreze, ne znam kako ćemo stimulirati ljude da proizvode. Ne znam kako ćemo stimulirati ljude da budu bolji potrošači. Kako da kažem, poreznog obveznika morate njegovati. Morate mu dopustiti da bude sposoban plaćati porez, a ne ga uništiti. Prema tome, ovo je jako teško pitanje. Znate, kad mene pitaju di biste vi sad rezali, jako teško pitanje. Doista, vlada, Linić je sigurno uz to čuda sad jadan, od kuće više rezati. Zašto? Iscijedio si limun koji cijediš već 2 godine. A na drugoj strani nisi osposobio gospodarstvo, dakle, da ti se ponudi da dalje, da dalje dobivaš porez i da razrežeš neki normalan porez. Gospodine Karamarko, možete mi kroz jednu rečenicu prokomentirati slučaj Šegon? Pa, puno ste govorili o tome, pa onda... Govorio sam, gledajte, a šta kroz jednu rečenicu? Doista neprincipijelno, nemoralno i ova vlada funkcionira po sistemu držite lopova i priča o nekim HDZ-ovim anomalijama, lopoluku, kriminalu. U isto vrijeme su oni u čitav niz, ajmo reći, upitnih situacija, pa tako je i ta situacija, isto kao imunološki zavod kojeg su htjeli, dakle, profitabilnu državnu firmu strateškog značaja, idete uništavati da biste nekom prodali da bi to bio privatnik upravo iz Rijeke. Čemu to vodi? Da. Dobro, idemo malo ususret europskim izborima za nekoliko mjeseci. Prije 10 mjeseci, nešto malo manje, imali ste razloga za veliko slavlje. Pobijedili ste sa svojom listom na izborima za Europski parlament. Kakva su sad očekivanja i hoće li biti nekih bitnih izmjena na listi HDZ-a? Već sad se špekulira o nekim imenima koja bi se trebala pojaviti, a neka koja bi možda trebala i otpasti, tako da su tu u igri neka imena od gospođe Šuice, gospođe Petir, gospodina Štira. S njihovim imenima se u javnosti kalkulira hoće li ostati na listi ili će se pojaviti neki drugi ili će se tek pojaviti na listi. Evo, što možete reći najprije, kakva su vam očekivanja, koliko se nadate uspjehu na ovim europskim izborima, što bi to značilo za vas i za Hrvatsku demokratsku zajednicu, pa možete prokomentirati i ove špekulacije o imenima. Mi smo sad u jednoj velikoj koaliciji. Dakle, na toj listi će sigurno biti i predstavnici, kandidati, odnosno kandidat i HSS-a i HSP-a. Ta lista će opet biti pobjednička. U svakom slučaju, mi smo zadovoljni sa ljudima koji su nas prezentirali gore. 5 HDZ-ovaca, izvrsnih, doista ne znamo od kojeg bolji. Jel? Prema tome, nema straha za te ljude. Biće nekih korekcija, ali ne na uštrb te kvalitete koju imamo. Mi očekujemo, nama bi ovaj put uspjeh bio ponoviti 6 mandata naše koalicijske liste, s obzirom da će biti lista od 11, dakle 11 Hrvata će biti članovi Europskog parlamenta. Međutim, ja ću, možda će ovo biti prebombastično, kako kažem, biti još veći optimist. Ja vjerujem da ćemo mi imati čak i veći uspjeh, s obzirom na koaliciju, koalicijski potencijal, a i kvalitetu ljudi koje ćemo ponuditi i bit će i malih osvježenja na toj listi. Ove konkretne informacije i špekulacije nećete? Ne bi, i zato jer još razgovaramo, tek smo počeli razgovarati sa našim koalicijskim partnerima. Dobro. I moramo se dogovoriti da to bude doista usklađeno. A koliko ste zadovoljni s radom europarlamentaraca? Naši su jako dobri, dosta su aktivni tamo. Zapaženi su po nekim, rekao bih, istupima i mislimo da svi skupa možemo biti zadovoljni. Kako ocjenjujete inače ove ukupne rezultate Hrvatske od kad je postala punopravna članica Europske unije? Još uvijek se na pravi način ne osjeća da smo članovi Europske unije. Kad to kažem, prije svega mislim na gospodarstvo. Dakle, mi smo svi opsjednuti gospodarstvom i doista svi skupa moramo se skoncentrirati na rješavanje tog problema.
Mi moramo ući i moramo se uklopiti u taj mozaik europskog gospodarstva. Moramo vidjeti koje su naše komparativne prednosti, razvijati ih i u konačnici moramo napraviti napokon pravu strategiju razvoja Hrvatske sljedećih 10-15 godina i u skladu s time se i ponašati. Hrvatska ima nevjerojatno puno potencijala, Hrvatska ima doista mnoge države Europske unije nam zavide na onom što imamo. Ne vidim razloga da smo na dnu te ljestvice, na dnu. Dakle, te strukture možemo puno, puno bolje jer imamo u konačnici i najkvalitetnije ljude od svih tih pustih potencijala koje imamo. Ja sam optimist, samo moramo promijeniti i vladu, način razmišljanja, način pristupa vlasti. Vlast nije moć, vlast je prije svega odgovornost za ljude, odgovornost za ovu državu i za ovaj narod. A što je sa problemom i pitanjem decentralizacije i regionalizacije, odnosno uopće državnog ustroja? Kako tu vi kao predsjednik HDZ-a i HDZ gleda na tu situaciju? Sjećam se da ste prošle godine govorili o potrebi, o nužnosti decentralizacije državne uprave i uopće Hrvatske kao države. Sjećam se da je na ovom skupu o gospodarstvu u Splitu gospodin Milošević govorio čak i o tome da bi HDZ premjestio određena ministarstva, dislocirao iz Zagreba. Čak, mislim, konkretno rekao Ministarstvo turizma u Split, Ministarstvo poljoprivrede u Osijek, ali to je ovako jedan dosta populistički zazvučalo, jer to smo se i do sad naslušali takvih ideja, ali nikad ni jedna vlada, nikad ni jedna vladajuća garnitura nije provela tu vrstu decentralizacije vlade, njenih dijelova. Treba vidjeti. Što će biti po vašem mišljenju s županijama, kakve bi trebali, koja funkcija regija, evo, kakva su tu vaše razmišljanja i trebali decentralizirati Hrvatsku ili ostaviti ovako centraliziranu kakva je ustrojena za vrijeme onih ratnih godina kad je bilo na neki način logično da se odlučuje na jednom mjestu o ključnim životnim funkcijama države i društva. Trebamo imati racionalnu i pametnu državu prije svega. Državu koja... Imamo pametne ljude. Da, apsolutno. Ali ih treba staviti u, u službu. Treba dati prostor. Državu koja će biti u funkciji i koja će biti servis građana i servis gospodarstva. A ne, nažalost, još uvijek je, čini mi se, mentalni sklop prevladavajući kod nas taj da državnu upravu se doživljava kao nešto nedodirljivo, nešto opasno, nešto čemu se moramo klanjati. Još uvijek naši ljudi u nekakvim općinskim uredima, kad ulaze, kucaju oprezno prilaze šalterima, to nije dobro. Treba biti upravo obrnuto. Decentralizacija, da, moramo vidjeti na koji način ona prije svega u funkciji pojeftinjenja i države, a s druge strane rekao bih i u funkciji efikasnosti, dakle, djelovanja te vlasti na svim razinama. Za ovu regionalizaciju nismo, kako ju predlaže, zbog toga i to je razlog zbog koga nećemo podržati, dakle, promjenu Ustava, jer ta regionalizacija ima jednu političku konotaciju, dakle, a to bi bilo nekakva diferencijacija, rekao bih, nekih hrvatskih pokrajina, krajeva koje su povijesno bile diferencirane, a koje vidimo iz nekih čestitki koji se čitaju po Hrvatskoj. Dakle, Slavonija, Dalmacija, Banija i Hrvatska, jedna pokrajina hrvatskih je i Hrvatska. Ne želimo nikakvu asocijaciju na to. Prema tome dogovorit ćemo se kako ćemo podijeliti, ako ćemo dijeliti Hrvatsku. Dakle, stvaranje nekakvih nadžupanija, pokrajine su nadžupanije, koje poskupljuju čitavu, rekao bih, tu stvar. Prema tome ićemo obrnutim putem.